Samo fakti. Samo fakti. Samo fakti. Fakat fakti. Samo fakti. Dobrodošli u podcast Samo fakti, ja sam Mirela Pejaković-Levstek, a moj gost je Lordan Prelog, voditelj projekta i, ako dobro kažem, administrator Muzeja lažnih vijesti. Vrlo zanimljivo. Vrlo zanimljiv muzej, nekako neobičan. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Dva citata na vašoj stranici su me nekako baš zapeli za oko. Fake news, it's complicated. I dezinformacije uništavaju povjerenje. Kad unište povjerenje, uništili ste veze koje društvo drži na okupu. Vrlo zanimljivi citati. Je, tako je, slažem se. Znači, ovaj prvi, fake news it's complicated, to je kolegica Claire Wardle se zove. Ona je jedna od prvih koja je u Americi osnovala First Draft. To je bila zapravo neprofitna udruga koja se prvo počela baviti dezinformacijama. I to je stvarno davno bilo, prije sigurno više od 10 godina. Ona je između ostalog napravila onu taksonomiju dezinformacija, znači misinformation, disinformation i malinformation, koja se sad razvila u drugim smjerovima. Nažalost, znači od fake newsa koji su postali kao krilatica Trumpova, znači još 2016. Kod nas se to nespretno, odnosno prevelo se kao lažne vijesti, što zapravo se sad u zadnje vrijeme već dosta dugo izbjegava. Čisto zbog vijest po definiciji znači ne može biti lažna, tako da u zadnje vrijeme i u znanstvenoj literaturi općenito se koristi više termin dezinformacije ili neistinite, netočne informacije. A ovaj drugi, dezinformacije uništavaju povjerenje, baš onako lijepo zvuči, dezinformacije uništavaju povjerenje. To je nekako... Da, uništavaju povjerenje na raznim nivoima, znači uništavaju srž društva, znači demokraciju, demokratske procese, uništavaju povjerenje u institucije, u znanstvenike, što smo između ostalog imali prilike vidjeti u vremenima covida. I bazično stvaraju nekakvu polarizaciju, znači razvajaju društvo na određene opcije, znači da li to je ekstremno lijevo, ekstremno desno, anti nešto drugo, i što znači podjele u društvu nisu dobre. Da. Ljudi gube tu homogenost i zajedništvo i to se onda koristi stara poslovica zavadi pa vlada, jel to je čisto to u praksi samo sada igara i kruha, da. Na moderni način potpomognut tehnologijom i internetom. Da. Evo da se vratimo dakle na Muzej lažnih vijesti. Što je osnovna misija Muzeja lažnih vijesti i kome je on zapravo namijenjen? Dakle, ljudi baš kod nas ne jure baš previše u muzeje, ali ovaj muzej je vrlo specifičan. Je, zapravo to je inicijativa, mogu sad se čak pohvaliti, udruge Instituta za nove medije i e-demokraciju, koji je zapravo pokrenut kako bi organizirao međunarodnu konferenciju informacijske tehnologije i novinarstvo koja se održava u Interuniverzitetskom centru u Dubrovniku. 30. godina je ovo sada, ne? Znači sad imamo od 14. do 18. rujna u Dubrovniku 30. jubilejnu konferenciju na kojoj će naravno biti, kao i u zadnjih dosta dugo, pretežno utjecaj znači novih tehnologija na medije, proizvodnju medijskog sadržaja. Ove godine umjetna inteligencija u fokusu i kako ona utječe na javnost, na proizvodnju sadržaja, znači na same novinare i tako dalje. A muzej je zapravo virtualni muzej lažnih vijesti. To je baš inicijativa koja se pojavila na konferenciji prije 6 godina. U smislu da su urednici, ljudi koji su organizatori, ja sam programski suradnik, primijetili da sve više to je znači namijenjeno novinarima i ljudima koji prate nove tehnologije, znanstvenicima, da se sve više, tad se počelo sve više pisati i raditi stručni radovi o dezinformacijama i lažnim vijestima. Tu smo vidjeli potrebu da je najbolje da se napravi nekakvo mjesto, znači u digitalnom svijetu, koje će na jednom mjestu biti svojevrsni repozitorij, baza podataka i edukacijska nekakva platforma na kojima se ljudi mogu informirati o problemu, znači dezinformacija i lažnih vijesti, u smislu da mogu doći na tu stranicu, vidjeti koje su aktualnosti, što se događa, mogu naći edukativne materijale, mogu naći, započeli smo sa svjedočanstvima, znači imamo jedno 10 svjedočanstava naših novinara i znanstvenika koji su iz vlastitog iskustva pisali kako su se i kada susreli sa lažnim vijestima, znači to je nekakva, ajmo reći, iz
osobnog iskustva iz prve ruke priče. Tamo smo također interaktivne nekakve materijale sakupljamo od prezentacija do priručnika. Imamo i po meni je vrlo bitna stvar, to je takozvana gamifikacija. Ima jedno 5 online igara koje su napravljeni u zadnjih 5 godina u kojima vi na jedan interaktivan i zabavan način možete doživjeti taj fenomen dezinformacija iz prve ruke. A to je dosta bitno jer sad u zadnje vrijeme se pojavila inoculation theory se zove, to je znači teorija recimo vakcinacije, procijepljenja koja djeluje, znači slično mehanizme preuzeti iz zdravstva naravno, da ukoliko vi, znači igrajući igricu, ste izloženi određenim malim dozama dezinformacija, pa ti se onda objasni to je bila dezinformacija, zašto je bila, ti nekako stječeš nekako iskustvo kojim onda naknadno možeš prepoznati kad ti se pojavi na internetu, gle, ovo sam vidio, slična je fora, idem ja sad s tim malo više se pozabaviti, znači daje ti neku otpornost psihološku prema prepoznavanju takvog sadržaja. To može igrati bilo ko? Da, igre su besplatne, to su, evo, zadnja je sad izašla Bad Wax se zove, koje sveučilište u Cambridge, Oxford, nekoliko svjetskih sveučilišta nakon nekoliko godina istraživanja su razvili tu igru, znači psiholozi, društvene znanosti, to je vrlo stručna, recimo, stvar koja se znanstvenim radovima potvrđeno da djeluje, znači da stvara kod korisnika koji igraju određenu otpornost prema budućem prepoznavanju neistinitih informacija. Zašto je važno da u Hrvatskoj postoji institucija ili barem organizacije koje će se baviti dezinformacijama? Važno je zato što je njih sve više, ne? Kod nas to... Dezinformacija, da. Znači, kod nas to radi prvenstveno Agencija za elektroničke medije, koja je napravila ovaj sad zadnji natječaj, je bio od europskog novca i ja mislim da je preko 20 što udruga, što konzorcija dobilo ozbiljna sredstva da svaki na neku svoju nišu promiče kritičko medijsku pismenost, kritički način razmišljanja. Među njima smo i mi. Među njima ste i vi. Vi imate svaki svoj fokus i jako dobro je to po meni napravljeno. Znači imate ove koje recimo se bave pretežno klimatskim promjenama. Imate, mislim tu je naravno i faktograf koji se, to je jedna to je malo drugačiji sustav, ali uglavnom su u ovom sam zadnjem pozivu koji je bio, je velika većina tih glavnih niša, ajmo reći, dezinformacijskih pokrivena. Sad malo je problem da ne možeš sad očekivati od ljudi da će ti pratiti, ne znam, uglavnom je to sve elektronsko, znači da će ti pratiti na 20 različitih mjesta. Međutim, agencija je objedinila sve te portale na točno to. Tako je. I na tom portalu svi zainteresirani mogu u bilo kojem trenutku većinu vijesti nakon, ne sad recimo danas, ali nakon par dana, provjeriti. Pa i naš evo podcast. Da. Veliki je problem da ljudi jednostavno ne stignu. Dezinformacija neistinite, kako kažu, dok istina oboje cipele, dezinformacija proputuje pola svijeta. Znači, vi ne možete računati da nešto, ako je pušteno u javnost lažno, da će to u roku od pol sata biti. Ali uvijek, nakon 2-3 dana, ako imate neku sumnju, uvijek se možete i na svjetskim stranicama za provjeru činjenica pogledati i vidjet ćete onda, ako niste sigurni, da li je nešto istina ili laž. Zašto se unatoč, sad mogu reći široko raširenoj prisutnosti lažnih vijesti i dezinformacija, mnogi ljudi još uvijek ne znaju prepoznati razliku između provjerenih informacija i dezinformacija? Je li to stvar to što smo odustali, je li to što zapravo se ljudima ne da ili ne znaju? To je kombinacija po meni različitih faktora. Jedan od ključnih je, smatram, znači nedostatak medijske pismenosti u smislu da to nije jednostavno provedeno kroz naš obrazovni kurikulum. Znači vi nemate baš predmet koji se bavi medijskom pismenošću, kritičkim načinom razmišljanja, osobnim nekakvim predrasudima. Znači velika količina lažnih vijesti kod ljudi prolazi jer je nekako u skladu s njihovim mišljenjima. Ne? Iako ne znam, ti smatraš da je, sad ću lupit, ne znam, pas jako pametan, ako napravi umjetna inteligencija video sa
psom koji stvarno radi nekakve sulude stvari koje je nemoguće da pes napravi. Ako ti stvarno misliš da je pas takva životinja koja bi to mogla napraviti, ti ćeš vjerovati u taj video, ne? Možda sad nisam najbolji primjer zapravo uzeo, ali medijska pismenost je sigurno nešto što bi trebalo uvesti što prije u naš obrazovni sustav, a to znamo na primjeru Finske, koja je zemlja zbog granice s Rusijom. Oni godinama su najpismenija po indeksu medijske pismenosti koji radi Open Institute u Sofiji u Bugarskoj, zemlja sa najvećim brojem medijski pismenih ljudi, koji nemaju uopće toliko problema s lažnim vijestima, jer ih oni uče maltene od vrtića, od prvog razreda osnovne škole. I ljudi koji odrastaju tako u nekakvom sustavu koji educira, koji ti razvija kritičko mišljenje, ti jednostavno isto na neki način imaš i znanje i isto imaš imunitet da prepoznaješ takve lažne sadržaje. Finci nemaju problema s lažnim vijestima jer su ih bombardirani i znaju ih prepoznati. A kako je kod nas? Kod nas je loše, znači, što nemamo to znači regulirano u obrazovnom sustavu, ljudi imaju kao sve manje i manje vremena, ne stižu provjeravati, niti im je bitno toliko. Također, sjećam se da je bilo prije nekakvih 5-6 godina preporuka, obratite se, ona stara nekakva šema kako prepoznat lažnih vijesti, potražite vjerodostojne izvore, ne znači tipak vani Reuters, BBC, New York Times i slično. Međutim, ti časopisi, te platforme su u zadnje vrijeme uvele pretplatu, ne? Ti ne možeš čitati sav sadržaj ukoliko nešto ne platiš. Kako onda se obratiti relevantnom izvoru ako nisi pretplaćen da bi uspio vidjeti taj sadržaj koji stvarno rade kvalitetni novinari? Prema nekim indeksima medijske pismenosti Hrvatska zaostaje za zapadnoeuropskim zemljama, za Finsku nećemo ni spominjati. Što smatrate da su ključni razlozi osim obrazovnog sustava tog zaostatka? Znači, mi smo, čini mi se, oko 30. mjesta, znači to je stvarno zaista puno ispod medijalnog nekakvog. Ljudi se sve više, kako na društvene mreže su postali, znači, nekakav ključ, ne znam, jeste gledali sad u Nepalu je bilo prije 2-3 dana, zabranili su društvene mreže, jučer je mi izgorio parlament, jer ljudi su izašli na prosvjede jer se informiraju i zabavljaju na društvenim mrežama. Da. A društvene mreže jednostavno nisu relevantan izvor informacija. Mislim da je tu ključno, ne? Znači, ljudi više ne prate vijesti, kao što smo bili razgovarali, 65% Hrvata je, znači, najviše u Europi, jednostavno izbjegava vijesti. Ljudi ne žele čitati vijesti jer su vijesti, osim što su clickbait, znači što te navlače da misleći da ćeš dobiti neki sadržaj, zapravo te, ajmo reći, prevari. Da. I vijesti su uglavnom loše u smislu negativne, jer takve vijesti probude nekakvu emociju, ne? To je isto, dezinformacije isto ciljaju na emocije, jake emocije, znači na bijes, gađenje, sreću, na nekakve emocije koje stvarno fizički ti osjetiš, i tu je jedan od mehanizama da uvijek, recimo, signal, red flag, za kad ti osjetiš da te nešto emocionalno, recimo, potrese, to bi već prvi trebao biti signal da se dodatno provjeri da li je zaista to tako. A velim, mladi također sve više izbjegavaju i vijesti službenih kanala i gledaju ili YouTube ili TikTok, a sad je najveći problem u zadnje vrijeme ti influenceri, ne? Znači, određeni ljudi su se specijalizirali za, ajmo reći, stručnost u nekim stvarima, i ako djecu zanima nešto o odjeći, o nečemu, oni će to čuti kao iz prve ruke. I ako vide, da osoba ima 1 milijun pratitelja, onda si misli, gle, pa da ovaj neka zna, da, ko sam ja da sudim, ako 1 milijun njih, pa evo, tu ću ja kud mujo. I tu je onda veliki problem. U COVID krizi također influenceri tipa poznati glumci, nekakvi političari, koji jako veliki broj ljudi pratio, oni su jako veliku štetu nanijeli, šireći te svoje, ajmo reći, stavove koji su se kasnije pokazali krivima. Međutim, to je bilo od PG mreže do cjepiva, raznih slučajeva bilo gdje su influenceri, poznate osobe, bile glavni širitelji dezinformacija u online svijetu. Sad kad smo spomenuli društvene mreže, koliko one zapravo doprinose širenju dezinformacija? Naime, u razgovoru sa kolegama često sami kažu da zapravo se nekako oslone svi na te društvene mreže. Aha, neko je objavio, nešto se dogodilo, to je vijest.
a zapravo to uopće nije vijest, nego je nečije preneseno mišljenje ili eventualno ako doista je događaj, ali to je vrlo, vrlo rijetko. Da, mislim da je događaj stvarni i on bi se mogao provjeriti na relevantnim portalima. Da. S društvenim mrežama je problem što algoritmi, znači način na koji društvene mreže funkcioniraju, što više je sadržaj u većoj interakciji s korisnicima, znači što je više lajkan i dijeljen, toga mreža, ajmo reći, gura i jednostavno to je ta fora, obiđe pola svijeta, ne? Znači ako ti, mislim osobno se bavim društvenim mrežama pa znam, što post ima veći angažman korisnika, to će on više ljudi se prikazati i naravno više ljudi će ga vidjeti i to je ono, stihija koja krene i jednostavno nema kraja, ne stignu ljudi iz Faktografa na dnevnoj bazi 100 nekakvih članaka demantirati, odnosno, mislim, tu imaš veliki posao da ti objasniš zašto nešto nije istinito, pogotovo ako se nešto, recimo, izvadi iz konteksta, znači uvijek kažu zericu istine staviš i onda zamutiš vodu na svoj način i gle, on će pročitati, ovo je stvarno tad i tak se desilo, interpretirano na neki drugi način, pa sad si ti misli čitati 12 članaka koje će ti pojasniti pozadinu stvari da to nije zapravo baš tako. Zašto velike kompanije koji su vlasnici zapravo tih društvenih mreža ne stanu na kraj tom ili njima to odgovara? Donosi novac? To je dosta isto složeno pitanje. Baš sam neki dan naletio mislim da je pisalo i po novinama. Znači, stranica imitira izgled Jutarnjeg lista. Ona je plaćeni, vidiš da postoji firma koja ima plavu kvačicu, znači registrirani, oni plaćaju Facebooku za svoju stranicu koja je legit. A stranica zapravo imitira, ovo je sad primjer Jutarnjeg, imitira znači izgled portala nekog relevantnog izvora. Na Vlakuša naslov je, znači, bila je Zrinka Grancarića, mislim Boris Vujčić, guverner banke. Pogledajte što je bilo s guvernerom ili naša poznata voditeljica predlaže ovo. Klikneš, velim, izgleda legit, ko ne zna, ti gore vidiš u domeni da to nije stranica Jutarnjeg lista, međutim velika većina ljudi ne vraća pažnju na te stvari, da bi te navukla na, recimo, financijsku nekakvu prevaru, phishing, znači to. Znači to je, uredno se vrti taj oglas na Fejsu, kolegica je baš bila rekla da je to prijavila, još to se vrtilo još danima, njima treba dosta dugo, a kad to već bude, šteta je već napravljena, ne? Znači, bojim se da je interes taj financijski. I tome će se teško stati na kraj. To sam htjela pitati, može li se stati tome na kraj, jer algoritam gura, sve ok, sve u redu, ali opet, mislim, ok, u Americi je Facebook ukinuo fact checking i ajmo pustiti, otvorili smo branu kao na X-u, pa nek ide dokle ide. Da. Sad, to sad postaje sve veće pitanje, jer Europa ipak ima još neke kočnice, još uvijek se drži nekih kočnica, međutim, pitanje je kad će i to popustiti. Ili hoće li? Da, Europa je malo to drugačije regulirala, mislim, sjetimo se, u početku svaka država je donosila svoj nekakav zakon protiv suzbijanja dezinformacija i širenja lažnih vijesti, govora mržnje i tako dalje. Prvenstveno su to bile, mislim da je Singapur bio jedno od prvih, to onak tipa isto red veličine 5-6 godina, ne? U tom dijelu je problematično, znači otvara se mogućnost nekakve cenzure, da će ti tijelo koje je, znači sud koji je u mogućnosti ukinuti portal ili nešto, skidati vaš sadržaj, djelovati recimo pod pritiskom vlasti. Taj dio je tu bio sporan. I bilo je situacija da su stvarno vlade gasile tipa blogere koji su pisali protiv njih pod krinkom da šire i ljudi su završavali u zatvoru, plaćali velike kazne i tako dalje. A Europa je sad to regulirala zakonskim okvirom koje je od prošle godine u Europi, a kod nas je od travnja ove godine. Znači, to je akt o digitalnim uslugama kojim se regulira između ostalog ove financijske prevare, dječja pornografija, dezinformacije. I kod nas je sad to stupilo na snagu, po meni je mrvicu problematično jer je HAKOM, znači HAKOM je regulatorno tijelo koje je sad dobilo ovlasti po zakonu da ukoliko vi prijavite sadržaj da nije istinit, HAKOM je taj koji će kontaktirati da li Facebook, da li X, da li bilo koju drugu platformu sa zahtjevom da se prema zakonskim uredbama taj sadržaj ukloni.
A to sad može biti svašta, tu može svako reći da je nešto neistinito. To je jedan od problema. Drugi od problema je da je kod nas zakonski regulirano, po meni će to dosta, znači vremenski će to biti dosta zahtjevno u smislu da ako je nekakva informacija se tiče medicine neispravna, ti trebaš prijaviti Ministarstvu zdravstva. Onda ono prijavljuje HAKOM. Ako se tiče, ne znam, šverca ljudi, znači ima jedno 7, ako ne i više tijela pod HAKOM-om koji onda prijavljuju njima da ovi idu dalje. A onda može se dogoditi, ne znam, vi prijavite nešto misleći da bi to trebalo biti pod Ministarstvom unutarnjih poslova, oni ne, to ste trebali prijaviti Državnom inspektoratu. Onda ide na državni, znači gubi se jako puno vremena i to je, ajmo reći, samo po meni deklarativno zapravo riješeno, a nije se vodila računa, znači brzina je tu ključna. Ključno je da se to u što bržem vremenu odradi. A na ovaj način, tipa ispod 1 dana po meni HAKOM ne može skinuti nijednu objavu ispod 1 dana. Ako griješim bilo bi mi drago. Da li u slučaju, recimo, kad HAKOM to pošalje, recimo, ta dezinformacija se miče odmah, ili kada to, tipa, mi na Facebooku vidimo, ovo je, pa ću ja to prijaviti kao... Bojim se da ne. Znači, oni moraju znati da je agencija ta u Hrvatskoj zadužena za to, tako da sumnjam da to neko sad ide provjeravati. Ali možda i provjerava. Ali velim, mi ne znamo sad, HAKOM javlja nekome, sad ti ne znaš, možda je osoba na godišnje, možda je nema, možda onak dosta je ta brzina, nije se toliko vodila računa, po meni je to dosta bitno, pa baš te što sam spomenuo na Facebooku, to se rekla je Rinka Gracarić da ona prijavila nadležnim tijelima i ja vidim nakon 3 dana i dalje, tako da ne znam ko je onda od tog svrha, mislim u konačnici. Neki tvrde da svako kontroliranje društvenih mreža vodi u situaciju kao što je, recimo, ne znam, primjerice u Kini gdje je sve pod kontrolom ili nekoj drugoj azijskoj državi, a opet s druge strane se tvrdi ako se dopusti kao što recimo u Americi gdje je sve otvoreno pa se svašta dogodi, gdje se mogu i životi izgubiti. Dakle, gdje je tu ona tanka crta gdje se može odvagati kako zapravo održati društvene mreže, jer su nam izvor, ne informacija, ali izvor svega i svačega, ali do toga da zapravo se ne šire dezinformacije. To je, bojim se, dobro pitanje i na koje očito odgovor još nismo pronašli. Ne, znači, čovjek, mislim, temeljno pravo je slobodno mišljenje, znači ti i sloboda govora, da. Što tebi te platforme omogućavaju, ne? Da. Znači, pa mislim, evo, imamo i Roberta Kennedy, sad evo neki dan je bio na Senatskom komisiju koji je deklarirani antivakser, čovjek bi ukinuo znanstvena postignuća zadnjih 100 godina u medicini. A ukida on to poprilično, ide to dobro, da. I evo, ne znam kaj bi rekao to dugoročno sigurno neće biti dobro. Ali dobro, da li Europa možda tu ipak je korak ispred? Ili kaskamo? Pa, korak ispred, znači donesen je taj AI Act. Sad je najveća opasnost je od umjetne inteligencije koja ubrzava nenormalno proizvodnju, znači, lažnih informacija. Tehnologiju su počeli koristiti novinski izdavači. Nedavno sam čitao da je u Australiji News Corp Media, tako nešto se zove, ima svoje web stranice koje radi umjetna inteligencija, producira vijesti. Da. Tako da to je tehnologija stvarno krasna. Mislim, koji internet bio zamišljen u najboljem svjetlu kad bi se koristilo, već sad imamo hrpu znanstvenih istraživanja, puno brže su prošla korištenje umjetne inteligencije, ali imamo sad situaciju da nekakvo mlad čovjek od 20 godina uz pomoć umjetne inteligencije može dignuti portal, znači ti možeš umjetne inteligencije reći napravi mi, dizajniraj mi u WordPressu ili bilo kojem CMS-u web stranicu koja će se baviti vijesti, koja će se puniti s tim umjetno generiranim vijestima, od kojih će možda, ne znam, 80% biti legitimne i onda će svako malo ubaciti nekakvu lažnjak koji će gurati određeni narativ koja ta stranica podržava i čovjek je jednostavno ne može se više snaći šta je istinita, šta je laž. A to ti je prije trebalo, ne znam, 5 ljudi da ti sad odradi, sad doslovno s pomoć tehnologije, ako si malo potkovan tehnički, ti sam to možeš raditi. Da. Ne ide ne ide u dobrom smjeru. Da. Slušajte podcast Samo fakti. Samo
fakti. Samo fakti. Spomenuli smo umjetnu inteligenciju. Da li ona, sad okrenemo malo što bi se reklo pilu naopako, da li ona može postati dobar alat u borbi protiv dezinformacija? Da li možemo upregnuti? Sad kad jedni uprežu na jednu stranu, da li mi možemo upregnuti na drugu stranu? Pa naravno da može. Međutim, nedavno sam vidio, znači umjetna inteligencija se koristi već sad. Vi imate programe umjetne inteligencije na kojima možete uploadati recimo sliku ili video i ona će vam s određenim postotkom vjerojatnosti reći da li je to generirano umjetnom inteligencijom ili nije. Međutim, mali je problem s umjetnom inteligencijom, mali što je ona isto ima predrasude, odnosno biased je. Ona, da, jer ju je čovjek napravio koji imamo predrasude i sad se događa da umjetna inteligencija više cijeni sadržaj koje je proizvala umjetna inteligencija nego sadržaj, to je isto nekakva, ajmo reći, pila naopako, ne? A što se tiče... A više mu pa što je friend napravio nego čovjek. Ha, dobro. Mislim, ima logike, ne? Ima logike, da. Ali sad recimo za te deep fake videe, znači prvi, ne znam, jedan od prvih koji je, ajmo reći, bio viralan je bio Jordan Peterson, američki režiser, je napravio Barack Obamu, kako to je jedan od poznatijih, znači tehnologija je bila užasno komplicirana, ne znam koliko su to snimali, koliko ih koštalo, i Barack Obama, vidiš na videu Barack Obama govori, ne znam, prostači, govori nekakve sulude stvari i tu je se već vidjelo, to je ja mislim da je to više od 4 godine, ne? Znači, to je bio zahvat, to je bio producentski tim, snima, tipa 10-15 ljudi je to radilo, koštalo ne znam koliko, puno je koštalo, ne? Sad imaš program, platiš aplikaciju, ona ti napravi dobar prompt, napišeš, ona ti napravi stvarno video koji ti ne možeš prosječan čovjek ne može više je bilo, ne znam, do prije nedavno je bilo, ne znam, 6 prstiju na videu, 3 nosa, pa neka je spigano, pa se to još vidjelo, tehnologija napreduje, to su strašne brzine, ti imaš plaćenih programa, tebi napravi video od 2 minute, jednostavno prosječan čovjek ne može razaznati da to nije snimljeno, nego da je generirana umjetna inteligencija. Pokušava se sad s onim watermarkovima što je bilo na slikama, da će ti biti negdje pisat ovaj sadržaj bit će nekako, ajmo reći, tome se zateži da se to označava. Ali opet će ti neko moći neke svoje napraviti i pustiti koje neće biti označeno i onda ljudi opet mogu misliti da se radi o zapravo realnoj situaciji. Iako još nismo toliko mi zagazili u deepfake tehnologiju, ali nismo daleko, koliko ona zapravo otežava razaznavanje što je dezinformacija, a što je istina? Znači, otežava u razmjerima da ljudi nisu u stanju razlučiti. Znači, danas smo imali tipa prošli tjedan, znači deepfake se odnosi i na manipulirane fotografije, na manipuliranje videozapise, na manipuliranje audiozapise. Bilo je, nedavno je opet, mislim da je poduzetnica iz Slavonije uplatila 50.000 eura s firme jer je dobila, ako sam dobro shvatio, mislim da jesam, znači nekakvu lažnu video poruku ili glasovnu koju je umjetna inteligencija stvorila i mislim, financijska sredstva, to je još, ajmo reći, najmanje, ali nekakve štete kad se naprave većih razmjera s većim brojem ljudi, to jednostavno ostaje u glavi i šteta je napravljena i jako teško se onda sanira neke stvari naknadno, ne? Kad smo razgovarali sa predstavnicima Europske komisije, rekli su kako se u Europskoj uniji od sada postoje tijela koja će provjeravati što je napravio AI. Da li je deepfake video, da li je tekst napravljen putem umjetne inteligencije. Ako nije označen, neko može biti kažnjen. Sad, koliko je to, koliko to treba biti ljudi za početak koji će to sve iščitavati, to je broj 1. Broj 2, koliko je moguće sada razaznati da je nešto napravio AI. Sad ne govorimo o onim baznim besplatnim modelima, nego govorim zapravo o plaćenim modelima koji su 10 puta bolji nego ovi. Kao što sam spomenuo, znači debunking i to što oni planiraju, to je kako se veli operacija koja zahtijeva užasni broj veliki ljudi i sredstva od materijalnih do tehničkih, tako da, a pogotovo na nivou cijele Europske unije, ja ne vidim da će to nekako centralno mjesto moći funkcionirati, jer jednostavno je nemoguće. Ti ne možeš obraditi, ne znam koliko bi ljudi imao, da kontroliraš sve društvene mreže i da
tražiš, to je ogromna količina dezinformacija danas prisutna na društvenim mrežama. To je po meni nemoguće na taj način regulirati. A što se tiče samog označavanja sadržaja, velim, kao što sam rekao, ako i bude sav sadržaj označen, ok, ljudi možda to neće vidjeti, neki hoće, neki neće, ali uvijek će biti načina da se probije, da se zaobiđe taj problem. Ja osobno nisam platio nikad ali ću morati, jer baš ljudi mi isto govore od ChatGPT-eva do tih programa koji rade chat video, da znači ove bazične besplatne varijante su fascinantne ono što radi. Onda si mogu zamisliti, odnosno ne mogu, šta radi ova red veličine, to je možda 20, 30, $50 mjesečno, to nisu nekakva sredstva. Ljudi koji se odluče širiti dezinformacijske kampanje raditi, šta je njemu uložiti par $100 da dobije upgrade aplikacije s kojom će moći proizvoditi u roku 5 minuta lažni video 10 sekundi, ne? Koliko je to opasno za novinarstvo? Jer evo, ako postoji u Australiji redakcija koja će samo sa AI-em popunjavati portal, novinari postaju suvišni po tome. Pa, postoji, to je samo jedan aspekt. Ne? Nedavno je bilo i isto neka radiostanica sa umjetnim, odnosno sa AI host, koja je kao ženska osoba, koja je imala svoj nekakav vizualni identitet, koja je puštala muziku, vodila emisije, mjesecima je trebalo da ju provale korisnici. Ne? Znači, ne možeš jednostavno ne možeš znati. Pa znate, ljudi se zaljube u ove virtualne likove. Modele. Da. Mislim, znači, tu je granica otišla. A što se tiče novinara i opasnosti pod samu ruku, taj dio proizvodnja sadržaja, znači, bit će potrebno manje novinara. Teoretski, znači, zahtijevat će manje ljudi za početak. Ti onda tebi je dovoljan, umjesto 3 novinara, ti je dovoljan jedan urednik i jedan generator, urednik nekako nadgleda, provjerava, znači 2 ljudi ti je već tu otišlo. Ali puno veća je opasnost da zbog ogromne količine što sadržaja raznog, što neistinitog ili iskrivljenog, da ljudi jednostavno odustaju od vijesti. To je ovo što smo rekli. Znači, Hrvati posebno, 65% nas izbjegava vijesti. Znači, to dovodi do neinformiranih ljudi i pada povjerenja u relevantne izvore. Tako da, iskreno, po meni je jedini način obrazovati ljude i upozoravati ih, odnosno skrenuti im pozornost da opasnost postoji i dati im smjernice kako da se protiv toga bore. A to je jednostavno, to je ta pismenost, znači digitalna, informacijska, financijska, medijska i kritičko razmišljanje. Znači, moraš koristiti mozak, ako ti nešto nije jasno, moraš to provjeriti. Ako ništa drugo, barem nemoj širiti. Ako nisi siguran, nemoj dati lažne vijesti ti osobno krila, ne? Znači, tu su, recimo, po meni su djeca, odnosno mladi su, kako bi rekao, oni su digitalni nomadi, oni su odrasli s internetom. Vidjeli smo da veliki broj edukacije je sad okrenut prema starijim korisnicima. Znači, koji su navikli u naše odnosno u njihova doba, televizija, novine, to je bilo tako. Ako je nešto bilo na televizoru, to se smatralo za gotovo. On sad vidi nešto na društvenim mrežama ili negdje na internetu, nekako metalni sklop je, pa ako je to objavljeno, neko je to napisao, neko je to morao, to valjda drži vodu. I baš se istraživanja su pokazala da veliki broj starijih osoba nenamjerno širi lažne vijesti iz razloga što oni zapravo vjeruju da je to istina i taj dio populacije također treba obrazovati. A mladi su nekako odrasli u tom okruženju i sigurno su u ranoj dobi su već bili prevareni na neki način na internetu ili su vidjeli nešto što je neistinito, tako da njima, ja vjerujem, nekako su, ajmo reći, cijepljeni, ničim izazvani su cijepljeni protiv toga i imaju nekakvu dozu sumnje, ne vjeruju oni mladi koliko mi mislimo da oni puše spike i te stvari, oni drže nekakvu dozu skepse, da, ali na stranu što se nažalost ne informiraju na službenim izvorima i na mjestima gdje bi trebali tražiti vijesti, a ne na, kako smo rekli, na YouTubeu, TikToku ili Instagramu. Dezinformacije se najčešće događaju zapravo u ovom virtualnom svijetu, dakle da li portali, da li društvene mreže, pa i televizija, dok se manje to događa, recimo, radio i tiskani mediji. Tako je. Zašto?
Radio se smatra kao kao medij kojem ljudi najviše vjeruju. Da. Sad, da li je to zbog slušanost pada, međutim drži se, jer to očito rade profesionalci, ljudi kojima se vjeruje. A tisak ima svoju specifičnost u smislu ljudi, također profesionalci novinari koji to rade. Gle, ti znaš kad te novine izađu da će to biti tak, crno na bijelo. Ti ne mreš editirat post, zbrisat ga, tako da tisak je po meni vrlo relevantan jer ljudi ipak paze koji to rade da to drži vodu. Vi rijetko vi možete naći u novinama pogrešku u smislu, ne znam, krivog datuma, potpis pod slikom, nešto da je omaškom, tehničkom, što bi u teoriji išlo pod misinformatione, ali ove nekakve stvari, kad ti vidiš ime čovjeka, možeš znat ko je, čovjek onda stoji iza toga što je napisao i to je provjerljivo i drži vodu. Tako da, velim, nažalost, tisak, što smo bili pričali, isto je u padu i mladi uopće ne čitaju novine, mislim, u ovom formatu tiska. Nisu tako ni navikli na nisu navikli, jednostavno medije, oni sve gledaju na mobitelu, tako da teško je ovoga natjerati nekog da sam od sebe gubi vrijeme i provjerava, mislim, da li zna uopće gdje bi takve stvari nekakve se provjerile, ne? To je. Koje su konkretne posljedice širenja dezinformacija, neću reći lažnih vijesti, ali evo dezinformacija recimo za društvo, za politiku, za ekonomiju, dakle svašta se može dogoditi u svim tim segmentima? Pa, mislim, lažne vijesti, kako se veli, imaju posljedice u stvarnom životu. Tu je, mislim, imate primjera raznih od, ne znam, pa od Amerike što su napali Kapitol, od, ne znam, kad je bila korona, mislim da je bilo nekako masovno trovanje alkoholom jer je bila nekakva vijest da, ne znam, popiješ pol litre rakije, sad karikiram, pa ćeš izgubiti koronu. Ljudi su stradavali u Indiji, je bilo dosta slučajeva, ne znam, optužete lažno da si, ne znam, otimač djece. Ljudi su ubijali na cesti doslovno jer je neko napisao taj, mislim da mi je možda oteo dijete, ljudi ga linčuju. Znači, to su stvarno, imaju posljedice vrlo, vrlo, vrlo konkretne, ne? Bijeli kombi kod nas je uglavnom, da. A kad se tiče politike i ekonomije? Politika, prvenstveno je to onda ta, znači, polarizacija društva, ne? Znači, razdvajanje ljudi i guranje određenih narativa, ne? A ekonomija, tu su dosta velike posljedice. Znamo da su velike kompanije su bile pod udarima raznih dezinformacijskih kampanja koje su neke, odnosno velika većina njih nije zapravo nikad se razvila do kraja da se vidi ko je bio naručitelj, ali ne znam, znam slučajeve, ne znam, od Coca-Cola do naftnih kompanija da su im jednostavno pad dionica se dogodi, ljudi gube padne dionica, ako si uložio, gubio si novce, ne, znači to je vrlo, nema konkretnijeg primjera od toga, jel? Tako da opasnosti su različite i utječu na sve dijelove društva. Ne? Kako onda postati svjestan da recimo dijeliš dezinformaciju? Osim ovoga da se moramo obrazovati, to znamo, to se konstantno priča, ali nekako ne ide baš. Ne ide, ali ne znam, ja osobno ne vidim drugi nivo. Znači, ovo je dobro da ljude ipak znači cijelo vrijeme da ih nekako upozoravamo da ta opasnost postoji, da je prisutna i to se onda mora primiti. Ljudi sad znaju, ne znam, prije 10 godina da se neko pitao šta je lažna vijest, bojim se da ti 90% ljudi ne bi znali. Da. Sad ljudi znaju, neovisno da je ta fraza, kako smo rekli, nije najsretnije skrojena. I ja mislim da velika većina ljudi je svjesna tih opasnosti, u smislu da opasnosti postoje, a onda zakazuju na ovom dijelu baš tog dijeljenja i procesuiranja takve informacije, odnosno nasjedanja na nekakve neistinite, netočne stvari, a taj dio je vuče iz toga, znači iz manjka edukacije, iz manjka nekakvog iskustva dubljeg, znači nema edukacija je baš velim. Na tom primjeru Finske tu se vidi. Ako su oni educirani od male dobi, što su stariji, to im je bolja medijska pismenost i imaju kritičko način razmišljanja. Znači nema tu filozofije. Samo treba uvesti u školski kurikulum. Plasiranje dezinformacija u
određenim državama dovodi do toga da padaju vlade, da se mijenjaju sustavi, pa do toga da recimo neko postane kao u Sjedinjenim Američkim Državama predsjednik. Narativ koji je Trump zapravo cijelo vrijeme gurao je bila, kako on kaže, njegova istina, jer su svi lagali. Sad na stranu, da li su demokrati bili sposobni prepoznati način na koji on funkcionira, radi, totalno je nebitno. Da li je Trump iskoristio ili slični političari, Brexit možemo isto uzeti za primjer, da li su iskoristili društvene mreže i medije na način da proguraju svoje narative, iako oni možda nisu točni? Ma naravno da jesu, pa mislim, to je praksa od koje se sigurno neće odustati. Mislim. Mi se sjećamo i Cambridge Analytica skandala, koje, znači to je 1/1 primjer da se koristile društvene mreže, podaci korisnika, kako bi se manipuliralo javnim mnijenjem. To je znači bilo prije 10 godina. Ko zna što sad je tehnologija i umješnost ljudi koji rade takve stvari, oni su sigurno napredovali. To će sad otići na iskreno na strašnoj visini. Pa mislim da je u Rumunjskoj ili nedavno su bili predsjednički izbori gdje je nekakav kandidat preko, marginalni kandidat s ogromnom kampanjom na TikToku skoro ušao skoro pobjedio, mislim da su onda su ga zabranili ili tako nešto, što je opet sad dovelo u pitanje ovu cenzuru i uplitaj države i tako dalje, ali to je očito bilo, čovjek je bio nepoznat, preko TikToka je postao drugi najpopularniji, treći političar u zemlji. To mislim, ako se ne vidi utjecaj društvenih mreža onda na politička zbivanja, pa to je čišće od tog ne može, ne, znači to je veliki problem. Koliko to daleko može ići? Bojim se da posljedica, upravo eto, to ste mi uzeli iz usta, nismo, ja jesam ako možda mrvicu pesimističan općenito, pogotovo u ovom području, ali bojim se da nismo vidjeli najgore, odnosno koliko to još će loše stvari napraviti i što se sve može dogoditi. Znači... Koliko, sad kad uzmemo društvene mreže, umjetnu inteligenciju, deepfake, kako se iz toga svega izboriti? Dakle, evo, mladi koliko toliko će prepoznati, dakle, oni će pronaći neki svoj put. Ostaje srednja i starija generacija. Kako će se oni izboriti u svemu tome što zapravo svaki dan sve više i više grabi, a sve više donosi novih dezinformacija? Da. Evo, znači, govorimo o ljudima koji zapravo nisu u nekakvim više obrazovnim sustavima i jedini način da ili radno sposobnim ili u mirovini, ajmo tako. I u biti jedini način da se njih zahvati su baš ovakve akcije tipa kakve vi provodite, znači da ljudi dobiju neku mogućnost izvan, kako bi rekao, izvan institucionalnog obrazovanja, znači to su radionice u domovima za starije osobe, javna predavanja, nekakvi webinari. Znači to se radi, znači ljudi koji su zainteresirani za borbu protiv lažnih vijesti, koji žele nešto naučiti više, imaju sad puno više mogućnosti, jer se i na nivou Europske unije i na nivou Hrvatske baš ovaj projekt. Znači stvarno ti možeš u vrlo kratkom vremenu uguglati ili pitati chatbot, makar to ne podržavamo, gdje mogu naći portal gdje ću se najbolje vidjeti koji se bavi dezinformacijama od klimatskih promjena do manjina, i imat ćeš specijalizirane ljude koji rade baš takvu stvar. Tako da mogućnosti postoje. Sad je pitanje interesa i da li ljudi imaju volja, ajmo reći, nekakvih tehnoloških nekakvih uvjeta osnovnih za prepoznavanje, da li su tech savvy, kak se veli, imaš hrpu programa da ti možeš, što sam već rekao, i umjetna inteligencija i normalno ih staviti sliku, staviti tekst, uguglat, odnosno da ga on povuče, provjeri i da ti to, ali velim, to ne možeš očekivati da će ti, ne znam, prosječni građani to neće raditi. Prosječni građani, da, jer nažalost i ta digitalna pismenost je kod nas na dosta niskom nivou. Velim, na mladima svijet ostaje, kod njih neće to biti toliki problem, ali evo sad, ove su možda najkritičnije skupine, ta nekakva srednja i starija dob. Realno, tko će sjediti i proučavati svaki članak? Pročitat ću ili ću prihvatiti to kao činjenicu ili neću? Da. I taj takozvani informacijski poremećaj, to je ta ogromna količina raznog sadržaja koju smo mi izloženi, tako da čovjek se jednostavno pogubi i u ovim nekakvim
relevantnim stvarima se pogubi, izgubi interes i jednostavno ne može više to pratiti i nema vremena, znate. Sad je u današnje vrijeme, sve više kažu vrijeme je novac i ljudi jednostavno teško očekivati da će neku pol sata ići neku informaciju, možda, ajmo reći, koju ne smatra bitnom, benignu provjeravati. Ne. Makar ima uvjete i tehnologiju i mjesta na kojima bi mogao saznati istinu. Može saznati u Muzeju lažnih vijesti? Kako? Može saznati u Muzeju lažnih vijesti? Pa da, između ostalog da. Evo, ovom prilikom zapravo koristim, ako ima zainteresiranih ljudi, da nam se slobodno jave, tipa za nekakvu suradnju ili recimo za nekakvo svjedočanstvo, za bilo koji oblik, da pače, ja rado ćemo se slušati. Muzej stavlja u depozitorij. Da, mi smo na raspolaganju za bilo kakve inicijative u svakom slučaju. Evo, super. Hvala vam puno na gostovanju i puno uspjeha dalje sa Muzejom lažnih vijesti. Eto, hvala vama još jednom na pozivu i sretno i vama u daljem radu. Hvala. Eto. Samo fakti. Samo fakti. Fakat fakti.